Uz rijeku Vrbas je dolina Podmilačije, svetište Svetog Ive. Dolina je mila, zaštićena sa svih strana od jakih vremenskih nepogoda. Tu se čovjek osjeća sigurno, bezbrižno i mirno kao dijete u majčinom krilu. Tu je prisutna nada, hrana duha, najbolja ljudska uzdanica i simbol pobjede nad samim sobom. U obredu mise, u zajedničkoj molitvi, stvori se stanje obogaćeno milošću Božje prisutnosti po zagovoru Svetog Ive, koje djeluje na pojedinca od davnina. Čudesna moć svetišta izrasta iz pučke predaje. Nadaleko je poznata i danas plijeni hodočasnike. Nekoliko kilometara uzvodno uz rijeku Vrbas smješten je grad Jajce, s kojim svetište baštini zajedničku povijest u kojoj se oslikava i povijest Bosne. Kraljevski grad Jajce je na ušću Plive u Vrbas. Jezgra grada s više od 20 spomenika kulture i brojnim povijesnim znamenitostima kandidat je za UNESCO-vu listu svjetske baštine. Povijest grada seže do antičkih vremena. Iz 4. stoljeća je čuveni hram Mitre, cijeli isklesan u stijeni, i prostorije, i stepenice, i hodnici, i simboli. U centru je kip antičkog božanstva sunca i svjetlosti, što ljudima daje hrabrost i krepost, osigurava mir, a zaštitnik je i prijateljstva, tako potrebnog ljudima i danas, kao i u doba Rimskog carstva, u čijem je sastavu u to vrijeme bio najveći dio današnje Bosne i Hercegovine. Ime grada Jajca spominje se koncem 14. stoljeća kod vojvode Hrvoja Vukčića Hrvatinića, koji je podigao grad i prilagodio ga zahtjevima vremena. Čuven je i iluminirani misal iz 1405. godine pisan za gospodara donjih krajeva, vojvodu Hrvoja Vukčića Hrvatinića. Podzemna crkva, zvana katakombe, sagrađena je u velikoj kamenoj gromadi, u vrijeme kada Jajce postaje centar župe, umjesto grada Sokola, i prelazi u posjed bosanskih kraljeva. Jedinstven spomenički objekt trebao je poslužiti kao mauzolej obitelji Hrvatinića. Impresivna je i grobnica i rijetko lijepo i plastično urađeni simboli. Skoro pa da čovjek ne povjeruje da je sve to u jednoj velikoj stijeni, a jest. Kralj Stjepan Tomaš nadogradio je Hrvojev dvorac i tvrđavu, sagradio kapelu. Tada Jajce postaje lijep stolni grad. Kralj Stjepan je okrunjen 1461. godine. Kraljica Katarina, prisutna kroz cijelu povijest u pučkoj memoriji, sagradila je u gradu crkvu Svete Katarine. Kralj Stjepan je prevaren, uhićen i ubijen 1463. godine i sahranjen izvan grada, tako da se od groblja lijepo vidi grad, a iz grada ne vidi grob. Kraljica Katarina je izbjegla putem Soli u Dubrovnik, a zatim u Rim, gdje je i sahranjena. Ne može se ni biti u Jajcu, niti prolaziti pored grada, a ne vidjeti toranj Svetog Luke iznad crkve Svete Marije, koja je od 1528. godine korištena kao sultan Sulejmanova džamija.
Sada jedni žele da crkveno džamijsko vjersko zdanje bude objekt obje vjere, gdje će se obredi izvoditi jedan dan jedni, a drugi dan drugi. Drugi se protive. Tako objekt stoji i čeka da se Jajčani dogovore o njegovoj budućnosti. Matija Korvin je prisilio tursku posadu na predaju i grad Jajce je od 1464. do 1527. godine centar Jajačke banovine. Od 1528. Jajce postaje centar Kadiluka, u kojem je stalno boravio dizdar s posadom. U 17. stoljeću grad ima medresu. Austrijska vojska je zaposjela grad 1878. godine. U Drugom svjetskom ratu 29. studenog 1943. u Jajcu je održano drugo zasjedanje AVNOJ-a i utemeljena je nova Jugoslavija pod vodstvom Josipa Broza Tita. Samostan i crkva u Jajcu bili su i jesu središte duhovnog života građana. Kao i drugi samostani bosanskih Franjevaca, i ovaj čuva sjećanja na minula vremena. Bosanski Franjevci, organski spojeni s narodom, bili su duhovnici, učitelji, kulturni radnici, liječnici. Za svoj puk su bili najmjerodavniji autoritet tijekom dugih stoljeća. Samostani su mjesta u kojima se vjekovima čuvaju umjetnine, svjedočanstva kulture, historije i narodnog života. Knjige, samostanske kronike, dokumenti i zapisi čuvaju se kao svetinje. One to i jesu. Jasno je da knjiga ima visoko mjesto u svakom samostanu, jer je trebalo znati zapisati i pokazati svjedočanstva opće historije, kulture i narodnog življenja i na taj način sačuvati i njegovati jednu od najvećih ljudskih kvaliteta, prihvatiti druge i drugačije. Zaigra se kolo kod vjenčanja od davnina, prije rata, a i sada pred samostanom u narodnoj nošnji, sa tetovažom na rukama, podlakticama, nadlakticama i vratu, sa križevima i raznim motivima kao relikt prastarih običaja, zadržan samo u srednjoj Bosni kod jednog dijela katolika. Poruke sa stećaka, koji su najviši domet estetske kreacije u bosanskoj kulturi srednjeg vijeka, naši su stari znali prenositi na radost majci s djetetom, radost igre kolom, radost vjenčanja, jednom riječju radost ukupnosti življenja. Obred vjenčanja često se i sada vrši u narodnoj nošnji po starinskom običaju. Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Svatko nosi svoj križ. Tako dva križa na stećku, spojena u jedan, označavaju brak. Niz križeva zajedno su obitelj. Koliko članova obitelji, toliko križeva. I tako stoljećima do naših dana u narodu običaja, igre i pjesme, kao simbola životne radosti i međusobnog prihvaćanja unatoč razlikama. Dvije su institucije srednjovjekovne bosanske države preživjele, Franjevci i Stećci. Stećci, Stoječci, Mramorovi,
su dio temelja narodnog identiteta i svjedoci bosanske prošlosti. Tetoviranje je crpilo simbole iz naše prošlosti, posebno sa stećaka, tako da se ponekad čini kao preslikavanje i dograđivanje simbola s mramorova na ljudsku kožu. Ti simboli su i rađeni za cijeli život, posebno u doba mladosti, da štite djevojke i žene od neželjenog. U narodnim pjesmama i melodija pjesme izražava tugu do bola, koja je rezultat davnog općeg stanja koje se moralo nositi sa logikom željenih riječi pjesme. Vesela sam kako ne bi bila. Dogodio se rat. Dogodilo se, ne ponovilo se. Od velike župne crkve i male zavjetne, jedine takve u Bosni i Hercegovini, ostale su samo ruševine. Mislili smo i nadali se da je divljaštvo prošlost, ali nije. Uništiti svetište Svetog Ive znači htjeti uništiti zajedničku molitvu, gdje je na religiozan način živjela sjajna ideja Bosne, u kojoj su postojali oblici multireligioznosti, multinacionalnosti, multicivilizacijskog pristupa životu. A narod je i poslije rata opet došao moliti. Dolazeći na mjesto zajedničkih molitava, narod ponovno diže glas protiv zločina, protiv nepravde, protiv takozvanog humanog preseljenja, protiv gaženja i nijekanja čovjekovih prava, njegova dostojanstva i njegove tradicije. Pitali smo ljude i znamo, narod ponovno želi svoje domove, svoju zemlju, svoja groblja i svoja svetišta. Pozdravljam vas našim kršćanskim i franjevačkim pozdravom. Hvaljen Isuse Marija, mir i dobro. Velika je čast i radost što su Franjevci Bosne Srebrene odlučili proslaviti svetkovinu uzvišenja Svetoga križa u našem svetištu Svetog Ive u Podvinaću i ujedno proslaviti dan provincije Bosne Srebrene. Slavlje će se sastojati od križnog puta koji ćemo sada započeti i svete mise koju ćemo slaviti na brdu uzvišenja Svetoga križa. Sve svoje patnje, prijašnje i sadašnje, ujedinimo u jednom križu. Poneću ga ja, a onda ću ga predati mladoj braći koja će danas položiti svoje svečane zavjete, da ga oni nose, da budu nasljednici nas stariji, ali i onih fratara koji su prijašnjih stoljeća živjeli. Ovim slavljem mi bosanski Franjevci Bogu zahvaljujemo što nam je dopustio da sudjelujemo u patnjama i mukama njegova sina Isusa Krista. Svima je naime znano da je naša 700-godišnja povijest i nije bila nešto drugo do nošenje križa. Zahvaljujemo Isusu Kristu što nam je dopustio da se evo 700 godina kitimo njegovim križem. Zahvaljujemo i vama, dragi vjernici, što ste s nama Isusov križ kroz sve ove godine nosili, što niste ni taj križ, ni nas bosanske Franjevce izdali. Jeruzalem.
dan slavimo, evo, na poseban način. Ovaj datum, ovaj dan 14. rujna, bit će posebice velikim, nadam se i zlatnim slovima, upisan u životopise ove desetorice mladića koji danas hrabro pred nama ovdje na ovom brdu okupljenima polažu svoje vječne zavjete, obećaju da će po pravilu svetog Franje cijelog svog života vjerno nasljedovati Isusa Krist. Dogodio se strašan obrat. Križ je bio sramota. Na križi su živote gubili. Na križi su ubijani propalice. Lopovi kradljivci. No poslije Kristove smrti, križ za njegove sljedbenike postaje svetinjom. Postaje znakom ufanja, znakom sigurnosti, znakom nade i pobjede. Pođi putem, putem Krista, putem Krista i ljubavi. Pođi putem, putem Krista, putem Krista i ljubavi. Obnova svetišta u Podmilačju započela je poslije rata, kada su se iz progonstva vratili fratri i narod. Najprije je obnovljena zavjetna crkva Svetog Ive, građena sredinom 15. stoljeća sa svim elementima srednjovjekovnih crkava. Crkva je sretan spoj kontinentalne i primorske tradicije građenja. Godine 2004. otpočela je gradnja nove crkve. Da bi prostor od doline Svetog Ive ostao slobodan, nova je crkva ugrađena u stijenu na sjevernoj strani doline i zajedno sa starom crkvicom čini svečani portal kojim se ulazi u dolinu Svetog Ive. Upravitelj je svetišta fraterski dobrohotno i brižno gleda da sve bude kako treba. Pazi i na vjernike i na objekt. S arhitektom razgovara o sljedećoj fazi gradnje. Za svetište kakvo je Podmilačije, za koje vežu pojmovi legenda, daleka povijest, nada, vjera, ozdravljenje, svetost, arhitekt je na konkursu ponudio za crkvu vječnu formu, spiralno vođeni objekt s novim i originalnim elementima koji vuku na razmišljanje. I bio je najprihvatljiviji. Elementi, arhitektonska ključanica što vodi misao prema nebesima i raju. Velike zastakljene cjeline kroz koje se vidi nebo. Širina i dubina svetišta na koje ukazuje između ostalog i jedan duži krak križa na vrhu crkve, koji upućuje pogled prema velikom otvorenom prostoru svetišta. Mlada nedjelja. Pobožnost mladih nedjelja je tradicionalni oblik vjerske prakse koja se do danas održala u Bosni. U stara vremena mlada nedjelja se zbog obreda izlaganja presvetog oltarskog sakramenta štovala više od drugih pobožnosti. Dovodili su se bolesnici. Vjerovalo se i vjeruje da se preko ove pobožnosti može ozdraviti od bolesti. Dolazak misi na mladu nedjelju nije se propuštao i poštuje se i danas. Dolaze ljudi iz cijele župne zajednice. Neki od njih hodočaste i pješke. U zajednici župa Jajca je i Kotor Varoš. Gradić burne prošlosti i sadašnjosti. Inklinira od davnina svetištu. Burna je prošlost i njihove crkve, jer je ona doživjela poznatu sudbinu. Mržnja razara, ljubav obnavlja. Ljudi se mirno mole Bogu i vjerni su hodočasnici u Podmilačje. Nekoliko stotina vjernika, što su se vratili od preko 10.000 predratnih,
čekaju svoje prognane iz Hrvatske, Slovenije, Njemačke, Italije, Austrije i drugih zemalja zapada i nadaju se da će se vratiti. Dobretići su lijepi bosanski planinski kraj uz rijeku Ugar. Ima krepak planinski zrak, zdrave i jake zime i ugodna i svježa ljeta. Ime je dobilo po čuvenoj lozi i starom rodu Dobreta iz kojeg su nikli znameniti Franjevci, pisci, biskupi. U Dobretićima čuvaju i štuju jedinstven kip svetog Ante, koji Krista dječaka vodi za ruku. Povezani su s Podmilačijem i svetog Ivu, doživljavaju kao svog sveca, jer on jest i njihov. Sokoline. Ime govori da su visoko gdje sokoli gnijezda viju. Značajno mjesto u bosanskoj prošlosti, prije 400-500 godina. Mjesto neobične ljepote i netaknute prirode, u koju se skladno uklapa i kamena crkva. Kako je narodu u prošlosti bilo, zna se. A kako je početkom 21. stoljeća vidi se na misi obnovljene crkve. Župa Sokoline je od sredine 18. stoljeća samostalna. Od tada pripada zajednici Jajačkih župa i dugo je bilo središte župe Kotora. I šutnjom Sokoline dižu svoj glas za povratak mještana i spas. Ako Bog da, bit će. Ja sam sobom i me on sam te zazvao, je moja ljubav.
Početci svetišta Svetoga Ive u Podmlačju, najstarijeg svetišta u Bosni i Hercegovini i na ovim prostorima, umotani su u legendu i pučku predaju koji su se stoljećima s koljena na koljeno prenosile. O njegovoj prošlosti i dugoj povijesti svjedoči i mala gotička crkva iz 15. stoljeća, najstarija srednjovjekovna crkva u Bosni i Hercegovini, koja je stoljećima bila simbol ne samo ovog svetišta i kraja, već i katoličkog puka cijele Bosne i Hercegovine i šire. Svetište zajedno sa vodom Svetog Ive u svojoj jednostavnosti i prirodnosti mjesto je najdubljih ljudskih čežnji i vapaja, neugasive nade u smisao postojanja i nadmoć života nad patnjom, bolešću i besmislom. Zato se i dan danas ovdje slijevaju rijeke hodočasnika, otvorena srca i plemenitih molitava. Svetište Svetoga Ive u Podmlačju bilo je i ostaje paradigma vjere bosanskih katolika i hrvatskoga naroda. Ovdje su se događala i događaju čudesna djela Božje milosti i obraćenja, izmoljena hodočasničkim zavjetima, pokorom i molitvom. Želja nam je da ovo mjesto u koje svakodnevno svraćaju mnogi ljudi postane još veća oaza mira i molitve. Proslava Svetog Ive započinje iznošenjem zavjetnog kipa. Sveti Ivo, radosti neba i zemlje, moli za nas. U procesiji hodočasnici obavljaju svoje molitve i zavjete i nadaju se da će biti uslišani. Početak je ljeta. U Podmilačje se dolazi. Neki hodočasnici dolaze iz daleka i dan ranije. Dolaze i mole. Dolazi čekani dan, 24. lipnja, Ivan dan. Doba tako milo i toplo, da ni kiša ne smeta ako naleti. Proletjeće. Ljudi skrbe o svojoj obitelji i prijateljima. Nosi ih želja za obraćenjem i promjenom života. Posebno roditelji brinu o svojoj djeci, ponajviše o onima s posebnim potrebama. Majke, najbrižnije osobe na svijetu, često mitske hrabrosti, slušaju, razumiju, praštaju, opravdavaju, mole. One su duše obitelji koje vodi ljubav. U očima djece s posebnim potrebama vidi se neizreciva snaga vjere u ozdravljenje. Pitanje je ima li više emocija i nade na jednom mjestu nego što ih je u Podmilačju, na Ivandan. Dolaze ljudi odasvud nadajući se pomoći. Nada plijeni ljude. Nada je duševno stanje jako kao radost. Zajedno sa čvrstom vjerom u izliječenje pomaže počuvenoj Kristovoj izreci: nisam te ozdravio ja, tvoja vjera te je
ozdravila. O snazi vjere i molitve ne treba ništa više reći nego razumjeti, prihvatiti da je vjera ta koja može dovesti do izliječenja, ozdravljenja. Krist još kaže, kraljevstvo Božje je u vama. Tko prihvati i živi po ovim mislima, učinit će sebi veliko otkriće, jer vjera u ono što radimo i što želimo presudna je. Dragi naši hodočasnici, vjernici od pamti vijeka hodočaste na ovo sveto mjesto, obavljaju svoje zavjete i mole se Bogu po zagovoru svetoga Ive, prije svega katolici, ali isto tako i pravoslavci, pa i muslimani, jer su mnogo puta doživjeli da ih Bog osobito ovdje uslišava, pomaže, pa čak i čudesa čini. Moleći Boga i svetog Ivu, da nam dadne snage da tražimo Krista i da slijedimo Krista u svakom trenutku našeg života. Kada sam stigao u svetište, kaže župnik, čuvar svetišta, ove godine će, kaže, nešto biti manje svijeta kiše. A provincijal dodaje, oni koji su došli sa Bogom moliti, oni su došli. A bit će samo manje oni koji su turisti. I izgleda da je to istina. Vi koji ste došli Bogu moliti, vi ste došli hrabro. Došli ste zavjet obaviti. Hrabri Bog onoga koga izabire. Ne boj se. Jer kad Bog nekoga izabire, on stoji iza njega. A što je potrebno? Imati povjerenje u Boga. Isus Krist je opet u središtu. To je pranje vaš. To je pranjen život. A onda želim vezati upravo uz blagoslov zvona. U prvom redu, to je uloga Ivana Krstitelja. To je bio glas u pustinji koji je pozivao na obraćanje. Zvono ima upravo tu ulogu da poziva vjernike, da ih okuplja u zajednicu vjere, poziva na molitvu. U crkvama gdje budu zvonili, da zvono odjekuje kao glas Boži. Kako je to u našem starom običaju bilo. Čim zazvoni zvono, naš se čovjek prekrsti i kaže, slava tebi glasu Boži. To je glas Boži. Druga uloga, na poseban način ima da oplakuje mrtve. Zvono ima ulogu, dakle, da sakuplja. Jer je to Kristov čin. Ja vjerujem da nijedan ovdje hodočasnik nije došao da nije donio jednu svoju muku. Svatko nosi svoju muku. A znate ono kako narodna veli, dva saraka na istoj vatri pekla, jedan drugom ne vjeruju. Svi mislimo da je moja najveća muka. I nije mala. Susrećem često ljude koji su klonuli, izgubili nadu. I to je za mene jedna strašna stvar. I hoću baš progovoriti o toj muci. Kad čovjeku je sve crno, kad izgubi svijetu, kad izgubi smisao života, kad izgubi nadu u život. To su strašne noći. I ne daje Bože ikome takve crne noći. Ima smisla živjeti. Kad čovjek otkrije da je voljeno biće, otkrio je izvor snage, otkrio je smisao života,
još više. Postaje sposoban voliti. A tko istinski nauči ljubiti, on ispravno živi. Kogod nije u životu naučio ljubiti, promašio je život. Zato o toj upravo snazi koja nam je potrebna, želim progovoriti. E to je Ivan Krstitelj otkrio. Bog ga šalje da pokaže Isusa Krista. Želim progovoriti o roditeljima koji se suočavaju sa začetim djetetom, a ne nosi sve ispravne životne uvjete. Hendikepirano dijete. Znati voliti život, prihvatiti život i kad dođe na ovaj svijet, imati ljubavi za taj život. Treba hrabrosti. Hrabrim vas, dragi roditelji. Ne klonite duhom. Svjedočite tu ljubav prema životu, prema svome djetetu. Moram priznat, nitko ne zna tako se veseliti na poklonjenu ljubav kao ta djeca. Nitko ne zna radosni osmijeh tako uzvratiti kao ta djeca. Posvjedoči ljubav na djelu. Zato želim da upravo Sveti Ivo, koji je Krista pokazao, u nama probudi tu vjeru prema Kristu. Da Krista svjedočimo u konkretnom životu, gdje je patnja na djelu, tu da priskočimo. Zašto je važno da naše majke budu prave, velikodušne žene? Zato što ovisi društvo od njih. O dostojanstvu žene društvo pada ili diže se. O velikodušnosti majke ovisi snaga jednog naroda. Neka nas zagovor Svetog Ive utješi snagom vjere i ponese hrabre u život da svjedočimo Krista i da istinski svjedočimo kršćansku ljubav u našem svakodnevnom životu. Amen. U dugoj povijesti svetišta Svetog Ive središnji događaj je bila i ostala misa za bolesnike. Ljudi zahvaljuju Bogu što su našli utjehu u svojim životnim patnjama i uvijek iznova vide se promjene kod ljudi što slijede duh proroka i evanđelja. Gospod Bog je obdario čovjeka i samoći ozdravljenja. Krist je to pokazao i darovao ljudima. Vjera je povjerenje, povjerenje u Boga. I u bolesti Bog je s čovjekom. On ga prati u životu, i u bolesti, i u radosti, ali i u smrti. Može se obnoviti ljudski duh i organizam. To pokazuju i najobičniji primjeri. Ne ide se liječniku kada se ubode iglom ili se poreže kod brijanja. Obriše se uz svijest, zarast će i zaraste. Skoro 2000 godina je trebalo ljudima da se u medicini počne primjenjivati vjera u ozdravljenje, poznatim postupkom placebo. Placebo je način da čovjek povjeruje u lijek kojim pomaže da se ozdravi. Ozdravljenje se dogodi u onom tko vjeruje i tim se potvrđuje istina o snazi vjere. No, velika je razlika između želje i vjere. Kada se želja pretvori u snažnu vjeru i po njoj živi, može se dogoditi i događa se ozdravljenje. Kod nekog je ozdravljenje brže, jer mu je snaga vjere jača. Kod nekog slabije, jer mu je i snaga vjere slabija. Pitanje je, može li mali nevoljnik imati snage kada mu je potrebna i kada će je imati? O njoj ovisi ozdravljenje. Oduvijek se nakon dolaska u podmilačje odlazilo s olakšanjem i zahvalnošću, s čvrstom vjerom i ojačanom nadom
da na životnom putu unatoč svim teškoćama i nevoljama, nevoljnici nisu sami. Vjera je životna sila, snaga koja vuče naprijed ka boljem, ljepšem, zdravijem i radosnijem. Nada u ozdravljenje je čudesna i zarazna. I čini čuda. Ona svladava strah, liječi tugu, zahvati i zdrave željom da stanje zdravlja, a time i zadovoljstva i radosti potraje. Radost se dijeli, jer radost je nepotpuna ako se ne dijeli s onima oko sebe. Radost se vraća svima. Sveti Ivo svima, bez obzira na ljudsku narav i pripadnost, nudi pomoć. Ozdravljenje su se u Podmilačju događala i događaju onima koji duboko i pošteno vjeruju u Boga i u sebe, bez dvojbe, bez oklijevanja, bez straha. Kada se pogleda svijet djece i svijet odraslih, vidi se da je dosta malih nevoljnika izliječeno. Bogu hvala. To je jedina stvarnost Podmilačja. U Bibliji, svetoj knjizi, se ističe i poštuje zahtjev: radujte se u Gospodinu, i raduje se. Slaveći svetog Ivu u dolini rijeke Vrbas, ispod brijega Milač, u Podmilačju kod Jajca. Sveti Ivo dočekuje hodočasnike, pozdravlja sve i potiče ljude na promjenu života i novo čovještvo.